Bilećanka Ivana Tabaković, pobjednica je bogojavljanskog plivanja za čast Krskoj i ove godine prvi put organizovana na Bilećkom jezeru, a radi se o poznatoj hercegovačkoj planinarki koja je prije par godina doživjela tešku nezgodu. U Bileći kažu da upravo to ima posebnu simboliku. Nisam mogla ni da zamislim da će biti ovako lijepo. Mislila sam samo da će mi biti hladno, ali mi je toliko bilo lijepo da sam i zaboravila na hladnoć. Predivno je. I predivan je osjećaj plivati za bogojavljenje. Sa što smo je pokrenuli, kako sam ja danas vidio, to će biti tradicija jako lijepa. Kao neka biblijska scena ovdje, vi ljudi što stoje na ovom brdašcetu, a mi sa čamca puštamo krst. Kao Hristos što je bio na čamcu na Galilejskom jezeru, pa ga slušaju ljudi tamo kako im propovjeda. Baš biblijska lijepa scena jedna. Ove godine u Trebinju se okupio rekordan broj plivača, preko 70, a prvo mjesto po drugi put osvojio je Nikola Lješković. I među Trebinjcima bila je jedna dama, radi se o Dragici Grapić, poznatoj trebinjskoj karatiskinji. Osjećaj ne mogu opisati riječima, sjajan. Trenirao sam plivanje, ovo mi mnogo znači. Više nego sve medalje što imam. Odavno sam planirao da pliva, međutim brat pliva odavno od svoje 12. godine. Ove godine on neće da pliva, a ja sam čekala neki pravi moment. Mislim da je sada baš bio. Plivanju za bogojavljanski krst prethodila je sveta liturgija u sabornom hramu Svetog Preobraženja Gospodnjeg u Trebinju, koju je služio vladika Grigorije.